Na samom početku emisije rekli smo kako ćemo danas razgovarati jer su u tijeku prijave za volonterski Oskar za 2014. godinu i tim povodom nama se u studiju pridružila gospođa Tanja Starčević iz Volonterskog centra ovdje u Zagrebu. Tanja, 6. je godina dodjele volonterskog Oskara. Što vas je prije 6 godina motiviralo da upravo organizirate ovu nagradu? Pa prvenstveno Volonterski centar Zagreb u suradnji s gradom Zagrebom, sa udrugom za Uredom za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom od 2009. dodjeljuje volonterskog Oskara. A povod tome je prvenstveno to što je nužno da se volonteri, njihov doprinos istakne, promovira, nagrađuje, jer su oni ti koji grade našu zajednicu i koji čine ovaj naš svijet boljim. Kad smo kod svijeta koji pokušavamo učiniti boljim, je li volonterstvo doživjelo bum nakon ovih naših 6 dobitnika ili još moramo vježbati? Pa moramo priznati da od 2009. je zbilja, mi smo jako puno radili na razvoju volonterstva u gradu Zagrebu i u Hrvatskoj općenito i od 2009. vide se značajni pomaci. Ljudi sve više i više prepoznaju to, taj način izgradnje zajednice, tako da jako smo zadovoljni. Iako, naravno, moramo napomenuti da je još uvijek puno posla pred nama. Ali i puno volontera svake godine sve više. Možda je vrijeme da spomenemo ovih 5 dobitnika do sada. Da, tako je. Pa evo, prva dobitnica volonterskog Oskara je gospođa Maja, koja je volontirala u udruzi Plavi telefon. Nakon nje je slijedila Antonija, koja je bila jako aktivna u udruzi Ženska soba. Dok smo 3. godinu imali jednu mladu volonterku, imala je 17 godina tada, Klara, koja je volontirala u skloništu za nezbrinute životinje grada Zagreba. 2012. to je bila Nikolina iz udruge Krijesnica za djecu i mlade osobe oboljele od malignih bolesti. Dok je prošlu godinu dobitnica volonterskog Oskara bila Maša, koja je djelovala u Dječjem domu u Zagrebu, u Nazorovoj. Naša Maša izborila se za pobjedu, da? Da, sve su cure imali. Sve su dobitnice, da. Ali ima i muškaraca u konkurenciji, samo ovako im izmakne za koji glas. Sad ćemo pogledati reportažu koju smo pripremili da malo naši gledatelji steknu dojam o čemu se točno radi. Onda možete saznati ima li još vremena da vi nekoga nominirate i kako tijeku pripreme Priča za ovu godinu. upravo o Maši, o prošlogodišnjoj dobitnici. Naša Maša. U Nazorovo dolazimo od 2007. Znači sada 7,5 godina sam ovdje. Pa u principu nije me ništa sad onako naglo potaklo. Prijelomni trenutak neki nije bio, nego sam oduvijek ja voljela raditi s djecom i pomagati drugima. I onda kako sam krenula na faks, dosta sam učila i baš mi je trebalo nešto da me onako još malo upotpuni. I onda sam se tu javila i počela volontirati. U početku sam volontirala s tim djetetom koje je tada imao 6 mjeseci i nekakvih isto malo neuroloških poteškoća i slično. S njim sam bila 2 godine i onda je on posvojen, što mi je jako drago i sada živi u inozemstvu, znači posvojen u inozemstvu. A nakon toga sam dobila dijete s kojim sam sad i znači s njim sam već 5,5 godina. Roberto je jedan živahan, vesel i nadasve znatiželjan dječak koji je u zadnje vrijeme jako napredovao. Zahvaljujući našem trudu, dobroj suradnji sa Mašom. Imaju prekrasan odnos, pun topline, ljubavi. Ključno u njihovom odnosu bio je taj što je Roberto prisustvovao Mašinoj svadbi kao počasni gost. Bilo je trenutaka kad Maša nije mogla doći i tu je uskakala njena obitelj. Od mame, tate, brata, sestre, tako da se Roberto nikad nije osjetio usamljen ili napušten. Ajde još s druge strane. Ponekad ja isto razmišljam o tom što će biti kad on ode, kako će mi biti, ali ja sam to već prošla s prvim djetetom i to je stvarno težak trenutak za volontera, zbližiš se. Ono što je meni pomoglo je to što su ljudi koji su posvojili moje prvo dijete stvarno htjeli biti sa mnom u kontaktu i dan danas se vidimo svake godine bar jednom, dođu u Hrvatsku, čujemo se redovito preko maila i telefona. Koju bi boju? Plavu, naravno.
kad je moje dijete prvo posvojeno, imala sam jednu pauzu od nekih mjesec dana u kojima zapravo mi je toliko falio dom i ljudi ovdje, zaposlenici, djeca, da nisam htjela odustati, vratila sam se tu i ispočetka mi je bilo teško naviknuti se sad na opet novo dijete, malo dijete i tako, ali stvarno s djecom je tako lijepo raditi, topla su, odmah ti se vuku pod kožu i tako brzo sam jako zavoljela ovo novo dijete, tako da mislim da treba ipak ustrajati u tome, ali razumijem i one koji odustanu jer im je teško. Nisam iznenađena da je Maša dobila volonterskog Oskara i svi mi tu smo bili za nju i svi smo glasali za nju. Od moje obitelji pa nadalje. Volonteri zaista imaju veliko srce i oni su naš ponos. Jesu. Naravno, raspravljamo i dalje o tome što se događa ove godine u volonterskom Oskaru i dalje naša gošća Tanja Starčević. Kako teku pripreme za ovogodišnje laureate? Je li imamo još vremena nekoga prijaviti? Je sve pri kraju? I tko sve može prijaviti? Pa u principu isključivo neprofitne organizacije mogu prijaviti kandidate. To su organizacije koje po zakonu o volonterstvu i mogu organizirati volontiranje i uključiti volontere u svoje djelovanje. To su uglavnom udruge, fundacije, javne ustanove, lokalna i regionalna samouprava, turističke i religijske zajednice. Tako da to su organizacije koje su kvalificirane za prijavljivanje. Natječaj je otvoren prije mjesec dana. Tako je. Koliko prijava je stiglo i do kada traje natječaj? Prijave polagano stižu. Naravno, sve uvijek ide u zadnji tren. Tako da još uvijek očekujemo ovaj tjedan dosta prijava. Da, do idućeg ponedjeljka, do 19. zaključno s 19.1. zaprimamo prijave. Nakon toga slijedi prvi krug izbora, znači finaliste odabire povjerenstvo. A nakon toga od 31. građani će moći glasati za svoje favorite. To je najjednostavnije napraviti online, pretpostavljam, ili? Tako je. Na stranici volonterskog Oskara, to je www.vcz.hr/Oskar. Moći će se naći sve informacije i tamo će se moći elektronski glasati, ali naravno postoji i fizičko glasanje u uredu volonterskog centra. A kad saznamo ko je dobitnik? Nakon koliko? Dobitnik će se znati 20. veljače. Ispričavam se, nisam bio korektan, ali kad su bile cure, možda dobitnik dođe ove godine. Moguće. Da, dobitnika ćemo saznati 20. veljače, ali njegovo ili njezino ime ćemo saznati na dodjeli, svečanoj dodjeli koju organiziramo svake godine gdje ćemo ih nagraditi. Moram vas pitati, Tanja, evo stalno govorimo dobitnik, dobitnica i vidjeli smo u ovom prilogu, zapravo rekli ste nam, do sada su bile djevojke, žene, svih 5 puta. Kakav je omjer cura i dečki, žena i muškaraca kod volontera? Pa prema našoj bazi, naime, volonterski centar ima online bazu registriranih volontera koji sada premašuje brojku od 12.000 ljudi. Prema našoj bazi omjer je 80-20%. U korist? Da, u korist žena, tako da nije čudno što je do sada bilo 6 dobitnica. A zašto gledaš u mene? Htjela sam reći, ovo je u svakom slučaju prilika. Ja vjerujem da i nakon ovogodišnje dodjele volonterskog Oskara da će se još volontera prijavljivati, a ovo je poziv i svim mladićima, muškarcima koji isto tako se mogu javiti u Volonterski centar Zagreb, ali i diljem Hrvatske. Tako je. Naravno, moramo napomenuti da prošle sezone je bila napeta borba. Ako se ne varam, bio je Mile Mrvalj kao kandidat, kao predstavnik muškoga roda. I ono što je prekrasno za primijetiti da svi kandidati koji uđu u taj uži izbor za volonterskog Oskara jednostavno su toliko toga napravili da je, pod navodnike, to jedna ne fair borba i ne izbor, jer u stvari bi najrađe sve nagradili, a ipak se bira samo jedan. Omjer glasova je... Teško je odabrati. Pa građani su ti koji biraju. Iako su oni nama svi pobjednici. Mi njima svima zahvaljujemo, nagrađujemo ih, dajemo im poticaj da samo tako nastave i da zaraze volontiranjem i sve ostale ljude u njihovoj blizini. Da, to ga super. Ako kojim slučajem navrate u Zagreb, a ne vole online druženja, najlakše vas nađu gdje?
U Ilici 29. A dobro, Ilicu znaju svi, čak i oni koji dođu u Zagreb u goste, tako da je to to. Hvala vam najljepša, Tanja, na gostovanju u našoj emisiji. Hvala lijepa. Puno Hvala vama uspjeha na u ovome pozivu. novom izboru. Pratit ćemo naravno kako to sve izgleda. I još puno volontera. I opet nismo saznali unaprijed. Pa Mislim si preko veze. A malo naši koristiti priliku kad dođu u goste.